Dame i gospodo, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igračica s nedobitnim listićem na Lotu 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. Jer s nama je dobitnica 101. kola od 20. prosinca 2023. Dobro vam večer i slobodno nam se predstavite. Iris iz Crikvenice. Gospođo Iris, dobro nam došli. Pitanje za vas, koliko često igrate igru Loto 7? Jedan put jedno, onda ste svakako na pravom mjestu. Slobodno zavrtite naše kolo, imate priliku osvojiti sve do 100.000 eura. A plastični jezičac zaustavio se na 1500 eura. Iris, iskrene čestitke, osvojili ste 1500 eura. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate drugu priliku za druge sjajne dobitke. Sada pogledajmo uplate ovog kola. U ovom 104. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 311. kolu jackpot iznosi 60.000 eura. Napominjemo, dobitak 6+1 iznosi 50.000 eura. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo koji su to Joker brojevi večeras izvučeni. 2 9 9, 5, 6, 9. A dobitna kombinacija u igri Joker glasi 2, 9, 9, 5, 6, 9. Odigraj od 2 do 5 božićnih srećki i osvoji bonus od 1 do 5 eura za nove srećke. Više informacija na Lutrija.hr. Stiže nam prvi večerašnji broj. 6. 27. 26 7 19 25 13 i dopunski broj je 20. A dobitna kombinacija ovog kola glasi 6, 7, 13, 19, 25, 26, 27 i dopunski broj je 20. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena, kao ni dobitak 6+1, ali zato su tu ostali dobici. A u ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije, adrese Lanište 13, a grad Zagreb. Čestitamo svim sretnim dobitnicima, pogledajmo i što to slijedi u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 60.000 eura. Dobitak 6+1 iznosi 50.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta na Lutrija.hr. Vjerujemo da ste uživali u današnjoj emisiji i nadamo se da su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u ovom 104. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 6, 7, 13, 19, 25, 26, 27 i dopunski broj je 20.
U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 60.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok sedmica iznosi 1.000.000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Lijep pozdrav!